Budem iskren. Ja prije svega nisam zadovoljan ni načinom kako je ova sjednica zakazana. Tematska sjednica zajedno sa redovom koja nam dolazi posljednje. Ja sam to na neki način svoje nezadovoljstvo iskazao i svom predsjedniku kluba. Mislim da to u određenoj mjeri minimizira problem migrantske krize koji je puno složeniji i puno više zahtjeva energije i truda i evo vidimo u dosadašnjem periodu kako se stvari odvijaju. S druge strane, evo moram istaći da je očigledno predsjedavajući bio u pravu na početku kada je ukazao na činjenicu da trebamo se držati onoga što jeste problem i s druge strane ja sam neugodno iznenađen kako su to neki ovdje pokušali iskoristiti ovu govornicu i dovesti naš problem na razinu čiste politike, stavljajući u ravan ljude koji se bore za državu zajedno sa onima koji su apsolutno protiv države u najmanju ruku politički nezrelo, ali evo svojstveno je novo pečenim parlamentarnim strankama da to tako pokušavaju i prezentirati ovdje. Ono što ja ovdje želim reći, evo pokušat ću da se ne ponavljam, ali imam potrebu da istaknem određene činjenice i da ukažem na određene probleme. Vidljivo je ovdje iz onoga što smo dobili iz materijala da nema, evo to su kolege rekli prije mene, da nema ovih zaključaka općinskog vijeća, općine Velika Kladuša, koji su doneseni još prošle godine u 6. mjeseca u godinu dana, a tiču se naravno problema migrantske krize i u Velikoj Kladuši. Ono što ja moram reći također, što je meni na neki način zaparalo oči, jeste da u ovom operativnoj grupi nisu prisutovali ni jednom predstavnici općine Velika Kladuša. Znamo da su pored grada Bihaća općina Velika Kladuša najpogođenija od migrantske krize na području Savskog kantona. Ja zaista ne znam razlog jesu li pozivani, jesu se oni nisu se htjeli odazvati, ali znam da ima potrebe da i Velika Kladuša bude dio rješenja problema migrantske krize na području našeg kantona. Ono što želim ovdje kazati, ja se sjećam jednog od prvih istupa premijera nakon preuzimanja ove pozicije, jeste da je ideja bila u stvari da se pokuša naći način da se upravlja migrantskom krizom na našem kantonu. Ja moram reći, evo nakon tog proteklog perioda, da mi ni danas nismo se doveli u poziciju da upravljamo, nažalost, da upravljamo migrantskom krizom bar na području našeg kantona. Razumijem da postoje objektivni razlozi, a razlog je ključan da smo mi uvijek na kantonu, sukladno našim kapacitetima, odgovarali na akciju koja nam se dešavala dolaskom migranata. I uvijek smo pravili reakciju. Ona je nekad bila manje primjerena, nekad je bila primjerena, ali uglavnom nismo napravili strategiju kako ćemo da se nosimo sa problemom migrantske krize kada dođe proljeće prije svega, a znali smo da će kulminacija u stvari tad i nastupiti. Ja ću ovdje, kada želim povući paralele ili usporedbu i svima onima koji uporno pokušavaju odgovornost ili problem migranata svesti na razinu krajina Sarajevo, pokušati kazati jednu drugu stvar. Evo, moj kolega prije mene istakao jednu finu, zanimljivu tezu, a ona je u stvari generirala više problem ili dovela u poziv da je glavni udar kad je u pitanju migrantska kriza na Bihać i na Kladušu. Ajmo se mi probati dogovoriti na našem kantonu da raspodijelimo teret krize. Nećemo uspjeti. Nismo uspjeli, pokušavali smo to uraditi u proteklih godinu dana. Sjećate se odluka pojedinih općinskih vijeća i svi su u stvari, sve odluke, svi zaključci su išli, osim naravno ove dvije općine koje imaju problem tereta,
migrantske krize se išlo u smislu nemojte nama migranti. S druge strane moramo imati u vidu činjenicu da sami migranti na neki način biraju svoj put. Izabrali su zbog pozicije geografske prije svega općinu Kladuša i općinu Bihać. I zato kada pokušavamo prebaciti odgovornost na neke druge, svedimo to na ovu razinu kada se mi možemo ili trebamo dogovoriti, nažalost ne možemo. I ono što je ovdje ključan problem, od samog početka, koliko god to mi htjeli priznati ili ne, jeste lokacija. I bivši premijer je imao problem sa lokacijom, i danas evo imamo problem sa lokacijom. I onog momenta kada riješimo lokaciju, riješit ćemo u određenoj mjeri i migrantsku krizu. Ne na način da ćemo spriječiti dolazak migranata. Nažalost, trend je takav, ljudi žele u Europsku uniju, mi smo najbliže, oni to rade. Ali ćemo naći način da kontrolišemo migrantsku krizu u smislu da nisu naše urbani dijelovi gradova i općina opterećeni migranti. I to je jedini način. Ono što ja ovdje želim pitati premijera, evo i komesar je tu, kad su pitanje ovi privremeni centri, stalno govorimo privremeni, svi su privremeni, a već dugo traju. Evo konkretno kad je pitanje Miral, reče premijer u svom uvodnom izlaganju da je tendencija ili ideja da ti centri, znači ono što su prihvatili migranta kako ide ovdje, da ne prihvataju nove. Ja moram reći da ja ne vidim u Kladuši da je tako. Pogotovo jedan problem koji se dešava nakon ove lokacije Vučjak, pritisak na Kladužu kad su u pitanju ruta je sad još veći. Vjerojatno zbog činjenice da Vučjak je poprilično daleko od urbanog dijela i onda su oni okrenuli rutu, idu prema Kladuži i tu im je sad dostupno sve ono što više nije u Bihaću. Da li po tom pitanju, čuo sam na vijestima, inspekcija planira pogoditi određene mjere, da li će policijska uprava, naravno, policijska uprava Velika Kladuša nema kapaciteta da radi ono što se radi u Bihaću, da li će kantonalna uprava policije asistirati pomoći općine Velika Kladuša, odnosno policijska uprava Velika Kladuša, na svemu onome što se radi u Bihaću, da se migranti izmiste iz ovog urbanog dijela Velike Kladuše, jer cijenim da će taj pritisak sad biti još veći. Ono što mi danas imamo, vidimo da imamo vrlo sličnu situaciju oko Mirala, kao što je bila situacija u Bihaću oko Bile, da je puno više migranta izvan ili preko puta u onom parku tamo koji je sad već skrnavljen, koji poprilično ostavlja ružan utisak svima onime koji idu u Kladušu ili iz Kladuše prema našem kantonu. U tom smislu zaista, a ovo sve govorim u prilog tezi da mi nismo našli način da upravljamo krizom na našem kantonu, kako god to izgledamo, nego donosimo rješenja koja su u određenoj mjeri rješenje za jednu situaciju, ali nisu rješenje za cjelokupnu situaciju na našem kantonu. U tom smislu zaista pitanje premijera i komesara na koji način će se, refleksija će biti znači na Veliku Kladušu kada je pitanje ovih poteza u Bihaću, na koji će se način riješiti problem migranata u Velikoj Kladuši i da li sad jedan i drugi migrantski centar koji su privremeni i Bira i Miral imaju tendenciju da se prazne i da bi u skoroj budućnosti ti migrantski centri prestali sa svojim egzistiranjem. Evo, zahvaljujem.